Isplata penzija za decembar počinje sutra, odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda penzionog i mirovinskog osiguranja. Penzije ostvarene na temelju Zakona o penzionom i mirovinskom osiguranju bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,816, što znači da iznosi najniže, zajamčene i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. Prema tome, najniža penzija iznosi 326 maraka, zajamčena 434, a najviša iznosi 2174 konvertibilne marke. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za decembar s uračunatim troškovima iznose oko 165 miliona maraka.